Hvaljen Isus i Marija, dragi slušatelji Radio Marije, dobrodošli u emisiju Svjetlo dobra. S vama je Marija Garić, a u današnjoj emisiji razgovaramo s Markom Garićem, predsjednikom Frame Vitez, i Marijom Jurić, voditeljicom medijske sekcije Frama Vitez. Frama Vitez djeluje pod vodstvom svog duhovnog asistenta fra Stjepana Antolovića te pod geslom "Mir vam svoj ostavljam, mir vam svoj dajem". Frama je kratica za franjevačku mladež. To su mladi okupljeni oko Isusa Krista i Božje riječi te djeluju potaknuti snagom Duha Svetoga po uzoru na Svetog Franju Asiškoga. Pojam mladeži obuhvaća mlade od 14 do 25 godina života koji su odlučili usmjeriti svoj način života prema pravim vrijednostima uz pomoć franjevačke obitelji. Često poslije nastavljaju produbljivati svoj put kroz život u franjevačkom svjetovnom redu. Dragi Marko, draga Marija, dobrodošli u naš studio. Hvala nisi Marija, hvala vam na pozivu. Frama Vitez djeluje pod vodstvom svog duhovnog asistenta, ima svog predsjednika, svoje vodstvo, vijeće. Možete li nam ukratko predstaviti ustroj, kako djeluje Frama, kako je organizirana? Frama se sastoji od vijeća. U vijeću su predsjednik, potpredsjednik, voditelj formacije, tajnik, blagajnik i po potrebi odbroj članova i pridruženi član. Vijeću također u radu pomažu i animatori koji imaju svoju mjesnu školu koja se organizira jednom godišnje ili dva puta, zavisi o potrebi, u Visokom. Vaš zaštitni znak ili logo je Tau, Marija? Pa Tau je sam simbol života i to je zapravo izvorni oblik križa na kojem je razapet Isus Krist. Za njegovo učestalije korištenje u svakodnevnom životu je zaslužan zapravo Sveti Franjo, tako da je on postao simbol trećeg reda, ali ga nosi naravno i pripadnici franjevačkog svjetovnog reda i sama Frama. Inače, uočavanje samog tog znaka na vratu i framaša i trećeg svjetovnog reda zapravo i trećeg reda daje osobama zapravo sam znak da, je, da se radi o pripadniku neke takve, nekog takvog bratstva. Ali to ne znači naravno da je nanose ostali ljudi, jednostavno Tauh je znači križ Isusa Krista na kojem su mi opečaćeni njegovom krvlju i kao takvi uskrsli smo u novi život. Marko, koliko članova trenutno ima? Frama Vitez broji 85 članova, od kojih su podijeljeni na veliku i na malu Framu. Vi ste svakako nastavili rad dosadašnjih generacija mladih Frame Vitez. Možete li istaknuti dosadašnja postignuća, počevši od toga tko je bio prvi duhovni asistent? Pa Frama Vitez osnovana je 1995. godine, osnovao je pokojni fra Ivo Kramar. On je u stvari započeo rad Frame sa skupnom gimnazijalaca iz Viteza. To je sve u prvom mahu bilo organizirano na crkvu i liturgiju. Kasnije se krenulo zapravo sa tim različitim sekcijama koje traju sve do danas, na primjer kreativna, dramska koju ćemo ponovo pokrenuti, medijska, sportska, ekološka itd. Naravno, sve nam te sekcije rade i danas, i tako da radimo različite projekte kao što su i oni. Kolika je povezanost mjesnih bratstava u susjednim župama ili u nadbiskupiji korak naprijed u kvalitetnijem radu? Pa samo povezanost počinje od našeg franjevačkog provincijala koje ima i svoje vijeće za Framu, to jeste naše područno vijeće. Pa sama povezanost se ogleda u tom kroz razna putovanja, kroz molitvene susrete, kroz posjete u drugim gradovima, kroz upoznavanja, kroz priče, kroz pomoć jednim drugima i samom pomoći u radu Frame. Dragi slušatelji, napravit ćemo jednu pauzu uz jednu glazbenu izvedbu, a potom nastavljamo razgovor. Thank you.
noći i svaki dan. U srcu mi bujaju plime, plovim s tobom sigurna. Te slaviti. Dok srce moje žarko gori, tam tražim ocean, s vjetrovima duša se bori. Put moj nije bezciljan, mornari posljednjika dodu, iz luke nemirne samo će ostati oba ljubav, trag života vječnoga. U dolinu svjetla ja ću poći, dovijek Boga slaviti. U planine vječnog sjaja ja ću doći, Bože, zauvijek. Moje usne će te slaviti. Dragi slušatelji, u emisiji smo Svjetlo dobra. Danas imamo prigodu predstaviti djelovanje mladih ljudi u Vitezu okupljenih u zajednicu Frama Vitez oko Isusa Krista i Božje riječi po uzoru na svetoga Franju. Čuli smo jednu izvedbu, to je izvedba Frame Vitez. Da, s kojom je Frama Vitez pobijedila na Frama Festu, to jeste 22. Frama Festu koji se održao u Mostaru. Pjesmu su tada uglazbili Fra Silija Zlatarević i David Ađić, tekst je radio Davor Valjan, aranžman Fra Silija Zlatarević, izvodili su Tomislav Blaž, Tanja Ružić, Martina Križanac, Martina Čečura, Martina Ružić, Marija Maros i Iva Prkić. Možeš li navesti što dovodi do prepoznatljivosti rada Frame? Da li to daje neke vidljive pomake u broju članova? Pa naravno da se vidi napredak u broju članova. Prije svega mi svake godine organiziramo u stvari odlazak u osnovne škole u Vitezu, zapravo škole koje pripadaju našoj župi, na primjer Vitez, Dubravca, Bila.
odaziv se više vidi kod framaša iz osnovne škole, jer srednjoškolci već imaju neke svoje fazone i u nekom svom svijetu, tako da srednjoškolci koji se htjeli upisati na fram, oni su se i upisali. Mi na tim projektima u stvari predstavljamo samo našu framu, naše sekcije, tako da bude jako dobar odaziv, kao na primjer ove godine iznimno smo zapravo zadovoljni koliko je se framaša iz osnovne škole odazvalo u našu framu. Framaše se prije svega može prepoznati, na primjer, najviše pred blagdane, na primjer Uskrs, Božić i tako dalje, gdje mi prikupljamo zapravo potrepštine za naše najsiromašnije u našoj župi. Također, framaše se može prepoznati i po dobrim djelima i prije svega najvažnije da znate jest da framaš su uvijek tu za vas. Kada vam bilo šta treba, znajte da smo uvijek tu. Lijepo. Ono što framu čini posebnom jesu obećanja koja framaši obnavljaju svake godine kao znak pred Bogom i crkvom. Ta su obećanja njihov odgovor na poziv Duha Svetoga da žele kroz iduću godinu dana živjeti evanđelje i služiti po primjeru Svetoga Franje. Kako doći do trenutka primanja u članstvo? Framaš treba imati navršenih 14 godina i najmanje godinu dana provedenih na frami. Obećanik može postati framaš koji ide 2 godine na framu. Ne mora ispunjavati nikakve formulare, nikakve uvjete za to. Može po svojoj volji imati želju da postane primjenik i obećanik. Kada postane obećanik, on samim time obećava da će kroz godinu dana služiti, to jeste i biti ispunjenim Duhom Svetim i služiti svakom pozivu dobra na koji je on pozvan. Koje su realizirane aktivnosti protekle godine? Po protekloj godini, naravno, bilo je naše dječje ljeto koje je bilo drugo po redu. Naravno, imali smo jako malo vremena s obzirom da smo mijenjali duhovnog asistenta. Međutim, baš smo bili zadovoljni što se tiče i odaziva djece u tako malom roku. Također imali smo našu običajnu božićnu čajanku gdje smo pozvali u stvari našu framu Angelus, framu Kreševo. Frama Angelus, prije Frame Kreševo bila nam je Frama Breške iz Tuzle, tako da smo s njima imali dosta organiziranih zapravo projekata i noćivanja i putovanja i tako dalje. Također naša primanja i obećanja, imali smo različite izlete, putovanja i tako dalje. Koji su planovi za 2023. Pa sami planovi za 2023. godinu, već od početka godine krećemo raditi na jednom nama najbitnijem događanju ili planu, koja, kako mi to volimo i sami nazvati, to su naša primanja i obećanja, kroz kojih imamo u framu primljene nove framaše. Također nastavljamo s organiziranjem dječjeg ljeta, koji je već 3. godinu, ako Bog da, aktivno će biti organizirano. I na kraju sama naša božićna čajanka, pomoću koje smo i postavi jako prepoznatljivi u svim drugim župama oko nas. Marko, što je tebe ponukalo da daš obećanje? Pa ja nisam u frami vidio do tada ništa. Nisam vidio neko posebno značenje u tome, nisam vidio neku prevelik cilj od toga, dok nisam uz nagovor društva krenuo na framu. Moje prvo iskustvo i dolazak na framu se ogleda u tome da sam uz nagovor prijatelja došao i počeo aktivno dolaziti na susret, jer sam primijetio da ljudi oko mene i daju pažnju i meni i ja njima kroz stvaranje novih prijateljstava, upoznavanje novih ljudi, novih iskustava, kroz razne odlaske gdje sam evo aktivni član već 4 godine. Prvu godinu bio samo simpatizer, drugu godinu već postao obećanik, postao animator, 3. godinu potpredsjednik, evo sada i 4. godinu predsjednik Frame Viteza. Bravo. Marija, koliko si ti već u Frame? Što se tebi sviđa da želiš živjeti, tako reći, framaški? Pa ja sam na framu krenula početkom 2020. godine. Ja sam odmah te godine u stvari postala primljenik zato što zbog korone se odgađala primanja i obećanja, tako da je bila pomjerena u 9. mjesecu. Naravno, upisala sam se kao i većina zbog nagovora društva i uvijek je bilo to, krenem na framu i molim te izaći po mene ispred crkve, mene stiduć samoj,
ja stvarno ne mogu kako ću ja sad, nima veze što sam ja znala sve te ljude tamo, jednostavno nisam se osjećala toliko opušteno da bi ja sad mogla ući pred sviju sama i nešto pričat. Međutim, to je se brzo, nakon par mjeseci, jednostavno promijenilo skroz. Toliko su ljudi postali tako, mislim uvijek su i bili, bilo je toliko opušteno, lijepo, toliko fin osjećaj među svima njima gdje se jednostavno možeš osjećati sav svoj, gdje nemaš razloga da te bude strah, možeš reći šta god želiš, neće te niko osuđivati, jednostavno taj neki osjećaj pripadnosti u samom bratstvu, ja mislim da se to proteže zapravo u svim bratstvima Frami koji postoje. Da li onda možeš reći da ti je Krist kroz Framu dao prijatelje, braću, kako bi on sam preko njih djelovao na tebe? Pa ja mislim da jest, jer samim tim moja obitelj, jesmo mi svi kršćani, ali nisu nikad bili tako da smo išli svake nedelje na misu i da smo ovako na nekim važnim događajima, okupljanjima bili. Jednostavno kad sam ja krenula na Framu, to je se sve promijenilo i društveno krenula, ajde idemo mi na misu na šesticu i sve će biti dobro, ajde idemo. I tako je sve i krenulo, tako sam ja i privukla i roditelje, i bake i djedove i samim tim što sam krenula pjevati u zboru prošle godine. Tako da sad i oni ono više, možda idu i zbog mene da slušaju, ali ja mislim da je privukla i sam taj osjećaj među svima, jer na primjer moja mama sama kaže da se ona nije prije imala toliki osjećaj koliki ima sad, da se osjeća tako ispunjeno poslije te mise i poslije samog slušanja i propovijedi i tako da. Lijepo. Marko, kad se osvrneš na vrijeme od obećanja pa do sada, da li si se duhovno obogatio? Naravno da jesam. Samo moje duhovno, to jeste blago, kao što ja to volim reći, jeste u tome što u duhu pronalazim snagu za sve što radim, što je vezano za Framu, što je vezano za samog mene, za moju obitelj, jer duh mi daje snage da se nikad ne predam u tom radu i da svaki cilj mogu iznijeti do kraja ako ja to želim. Evo, ja jednostavno na osnovu ovih vaših svjedočenja mogu reći da vi sa Framom na tom njezinom putu rastete u vjeri, nadi, ljubavi i dijelite to sve s drugima. Naravno da je tako. Dragi slušatelji, razgovarali smo s Markom Garićem, predsjednikom Frame Vitez, i Marijom Jurić, voditeljicom medijske sekcije. Ova zajednica mladih u Vitezu djeluje pod vodstvom duhovnog asistenta fra Stjepana Antolovića, a pod geslom "Mir vam svoj ostavljam, mir vam svoj dajem". Ovi mladi ljudi okupljeni su oko Isusa Krista i Božje riječi, te djeluju potaknuti snagom Duha Svetoga po uzoru na Svetoga Franju Asiškoga. Pozdravljamo vas franjevačkim pozdravom, mir i dobro.